Dođite vile k nama i kazujte nam svoju priču. Sada sjedim mirno i slušam pozorno. Sunčani cvijet. Zvali su je Sunčana. Bila je lijepa, prelijepa. Lice imala mekano i bijelo poput mlijeka. Oči su je bile plave kao virovi gorskog potoka, a kosa duga i zlatna, te se činilo da je u nju utkano bezbroj sunčevih zraka. Sunčana je sve voljela i sve mu se divila, ali najviše je voljela cvijeće. Čitave je dane provodila među krhkim perunikama, mirisnim zumbolima, vitkim sunovratima i ponosnim tulipanima. Svakom je cvijetu upućivala pokoju lijepu riječ, zalijevala ga, tetošila i tješila ako je to bilo potrebno. Kad bi Sunčana ušla u svoj mirisni vrt, činilo se da je i ona jedan krupan cvijet, ljepši i mirisniji od ostalih. Živeći stalno među cvijećem, Sunčana nije ni zamjećivala što se oko nje zbiva. Druge djevojčice, njezine vršnjakinje, rasle su i postajale djevojke, a Sunčana je ostala djevojčica, lica meka i bijela poput mlijeka, očiju plavih kao virovi gorskog potoka, kose duge i zlatne kao da je u nju utkano bezbroj sunčevih zraka. Sunčana je ostala vječno mlada. Njezina jedina ljubav bilo je cvijeće. Molila je oblake da ga zaliju kišom i sunce da ga ogrije toplim zrakama. Jednom je nakon duge suše pala obilna kiša. Poslije te kiše cvijeće je počelo venuti. Prvi su klonuli tulipani, za njima perunike, a zatim i ostalo cvijeće. Za samo nekoliko dana vrt je ostao pust. Sunčana je sjela na busan zemlje i gorko zaplakala. Iduće godine ponovno zasadila cvijeće. Izraslo je samo nekoliko stabljičica, ali one bijahu niske i kržljave. Djevojčica ih je svaki dan zaljevala, ali nije pomoglo. Ni godinu dana kasnije nije bilo ništa bolje. Sunčana je sjedila u vrtu i plakala. Bez svog cvijeća osjećala se samom i napuštenom. Ostale su joj još samo 3 sjemenčice. Iz svog malog prstena koji je dobila od roditelja izvedela je 3 draga kamena i dala ih je nekom siromašku. Na njihovo mjesto stavila one 3 sjemenčice, čuvajući ih kao najveću dragocjenost. Tada na vrtnu ogradu šumno sleti se šarena ptica. Zašto plačeš, djevojčice? Zapita šarena ptičica Sunčanu. Sve mi je cvijeće uvenulo, reče Sunčana kroz suze. Pogledaj ove lijepe kate i ciklame. Uvenule su prije 3 godine. Sad ih je žalosno i pogledati. Sjedni na moja leđa, pa ćemo zajedno potražiti zemlju u kojoj ima cvijeća, reče šarena ptica i spusti se s ograde pred Sunčanu. Djevojčica je sjednala na leđa, jedva odvojivši i pogled od svog vrta. Ptica snažno razmakne krilima i vine se k nebu pod oblake. Tako je Sunčana pošla tražiti zemlju cvijeća. Iza nje su ostale mrke gore, modre rijeke i plavetna mora. Kad bi ogladnjala, samo bi malo pomilovala pticu po leđima i ova bi se spustila na zemlju i donosila joj hranu. Ali nigdje nisu ugledale ni jednog cvijetka, niti jedne latice. Jednom dok su letjele iznad oblaka ispod kojih se vjetrovi zapletoše, a oblaci uskomešaše. Šarena ptica već se bila umorila i upravo se htjela spustiti na zemlju da se odmori, ali zbog silnih vjetrova to nije mogla učiniti. Sunčana se čvrsto držala za njeno perje. Osjećala je kako ptica podrhtava i sve sporije maše krilima. Za koji trenutak dohvatiše ih vjetrovi i poče nemilice motati u kovitlac. Baci jedno zrno iz svog prstena, prostanje ptica slabašnim glasom. Sunčana izvadi jednu sjemenčicu iz prstena i baci je u dubinu ispod sebe. Istog časa bljesne veliki crveni plamen u obliku prekrasnog cvijeta koji potraje samo nekoliko trenutaka, a potom se ugasi. Odmah poslije toga vjetrovi se smiriše i ptica
se bez poteškoća spusti na zemlju. Sunčani su ostale još samo 2 sjemenčice. Leteći iznad neke mrke planine, Sunčana spazi kako se od stijene odvaja sivi orao i ustremljuje se na pticu, na njezinu dobročiniteljicu. Djevojčica pomiluje pticu po glavi i šapne joj da brže poleti, jer ih je krvožedni orao sustizao. Ptica poleti što je brže mogla, ali orao im se sve više približavao. Sunčana se osvrne. Grabljivica je bila odmah iza njih. Oči su joj divlje sjevale, a oštre panđe gotovo je ptici zabole u leđa. Djevojčica preplašeno vrisne. Brže bolje izvadi drugu sjemenčicu i baci ju u dubinu. I istog trenutka bukne plavkasti plamen u obliku velikog cvijeta i zareže orlu krila. Grabljivica prodorno zakrešti i nemoćno se sruši u dubinu. Tako je Sunčani ostala samo 1 sjemenčica. Jednom dok su letjele preko nepreglednog mora, ptici je ponestala snage. Spustila se sasvim nisko i nogama je već dodirivala površinu mora. Nigdje nije bilo otoka da se spusti i odmori. Sunčana je već htjela baciti posljednju sjemenčicu, kad li iz mora izroni golema riba i stade plutati površinom poput velike klade. Ptica se spusti na njezina leđa. I kad su se ptica i djevojčica odmorile, zahvališe ribi i uzletješe. Riba je nekoliko časaka gledala za njima, a onda zaronila i nestala u dubini. Letjele, ali nigdje nisu vidjele nijednog cvijeta. Sunčana je očajavala, a šarena ptica ju je tješila i obećavala da će se jednog dana ipak donijeti u zemlju cvijeća. Letjele su tako više godina, a onda duboko pod sobom ugledaše bijeli grad. Spustiše se kraj njegovih zidina. Djevojčica je već bila umorna. Legla je na travu i odmah zaspala. Kad se probudila, pogleda je u svoj prsten i vidjela da je 3. sjemenčica nestala. Počela je plakati, a to je bilo kao kad oblaci prekriju sunce. Ptica je utješi. Ne plači, tvoja sjemenčica je ovdje pod mojim jezikom. Sakrila sam je na sigurno mjesto, kako je miševi ne bi iščeprkali iz tvog prstena dok si spavala. Djevojčica uzme sjemenčicu ispod ptičjeg jezika. Zrno se bilo navlažilo, nabubrilo i proklijalo. Posadi ga u meku zemlju i na tome mjestu uskoro izraste cvijet neviđene ljepote. Građani opaziše da se kraj gradskih zidina događa nešto neobično. Počeše se okupljati oko Sunčanice i njezina cvijeta. Valja napomenuti da većina njih još nikad nije vidjela cvijeće, pa su se još više začudili pojavi ovakve lijepe biljke. Tada Sunčani pristupi neki starac duge i sjede brade. Pomilovao je po kosi, a zatim se okrene gomili razdoznali građana i reče: prije mnogo godina, dok sam još bio dječak, igrao se gradskih zidina, bilo je mnogo cvijeća u vrtovima i na livadama. A onda je jedne godine pala neka otrovna kisela kiša. Cvijeće je počelo venuti. Od tada ga više nema u našem gradu, niti bilo gdje u okolici. Za nas je prava sreća što je došla ova djevojčica. Zamolit ćemo je i ona će nam zacijelo pokloniti koju sjemenčicu ovog prekrasnog cvijeta. Sunčana, koja je i sama više od svega voljela cvijeće, rado im je to obećala. Građani su je zauzvrat poklonili malu bijelu okrećenu kućicu. Kad je djevojčica ugledala, odmah ju je prepoznala i srce joj je zaigrao od radosti. Prije mnogo godina, baš u toj kućici, stanovala je ona sa svojim roditeljima. Onaj starac duge sjede brade poklonio još i 3 draga kamena, ona koja je djevojčica prije mnogo godina izvadila iz svog prstena i na njihovo mjesto stavila 3 sjemenčice. Sva radosna Sunčana ih opet stavi na njihovo mjesto u prstenu. Starac se tajanstveno osmijehnuo. Bio je to siromašak kojemu je Sunčana poklonila 3 draga kamena prije nego što je sa šarenom pticom pošla u potragu za cvijećem. Tako je ptica zapravo donijela Sunčanu u grad iz kojeg su i poletjele i u kojemu je djevojčica nekad živjela sa svojim roditeljima. Cvijeće se ubrzo razmnožilo po cijelom gradu i okolici.
Gradsko vijeće donijelo je odluku da svaka kuća mora imati svoj vrt. No ljude na to nije trebalo primoravati, jer su svi zavoljeli cvijeće. A najljepši je bio sunčanin vrt. Svako jutro djevojčica je u njemu zalijevala cvijeće, a na rame bi joj se spuštala šarena ptica, njezina dobročiniteljica. Starac Sjede brade često je pomagao u vrtu i ostala je sunčana, vječno mlada, meka i bijela lica poput mlijeka, očiju plavih kao izvori Gurskog potoka i kose duge i zlatne, kao da je u nju utkano bezbroj sunčevih zraka.